Drage stranačke kolegice i kolege, iznimna mi je čast pozvati nositelja pobjedničke liste Hrvatske demokratske zajednice, čovjeka koji već 8 godina uspješno vodi Hrvatsku, snažno pozicionira našu zemlju u Europskoj uniji, predsjednika vlade u trećem mandatu. Dame i gospodo, predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, Andrej Plenković. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa, dragi prijatelji, drage HDZ-ovke i HDZ-ovci, ovdje u Gospiću, u Ličko-senjskoj županiji, na gostoprimstvu u kampanji za izbore za Europski parlament koji se održavaju 9. lipnja. Ovi izbori, dragi Ernest, dragi Joso, su u biti drugo poluvrijeme parlamentarnih izbora na kojem, kako je rekao Ernest, ste vi u Ličko-senjskoj županiji itekako uvjerljivo pobjedili i pridonijeli izbornoj pobjedi HDZ-a i u 7. izbornoj jedinici i u cijeloj Hrvatskoj, i zbog toga velika hvala. Cijenjeni zamjeniče, glavni tajniče, potpredsjednici vlade, ministrice, ministri, svi dragi dužnosnici, prijatelji koji ste ovdje, drage kandidatkinje i kandidati na listi broj 5 za izbore za Europski parlament, dopustite mi da vama, ali i brojnim našim kolegama koji nas na temelju streama gledaju diljem Hrvatske u ovoj izbornoj kampanji, kažem nekoliko temeljnih poruka i o našoj listi, i o našem programu, a i u kontekstu ovih izbora. Dok smo mi danas u Gospiću, naša glavna kandidatkinja za predsjednicu Europske komisije, Ursula von der Leyen, vodi raspravu u ime Europske pučke stranke, naše političke obitelji, zajedno sa drugim kandidatkinjama i kandidatima u amfiteatru Europskog parlamenta, i obrazlaže program i izborni manifest kojeg smo usvojili, kao što ste vidjeli u ovom videu, na našem kongresu u Bukureštu. Europska pučka stranka godinama je najjača politička grupacija na europskom kontinentu. Mi smo dali ogroman doprinos snazi EPP-a, nizom izbornih pobjeda na nacionalnoj razini, našim doprinosom kroz rad hrvatskih zastupnica i zastupnika iz redova HDZ-a u radu naše političke grupacije, a time smo pridonijeli stabilnoj, uvjerljivoj većini u Europskom parlamentu koja daje potporu radu komisije, koja daje potporu donošenju brojnih zakonskih propisa na razini Europske unije koji ili su izravno primjenjivi u našem pravnom sustavu ili ih mi kao vlada, odnosno Hrvatski sabor, donošenjem naših propisa, zakona, transponiramo u naš pravni sustav. Ta činjenica da su zastupnici u Europskom parlamentu suzakonodavac zajedno sa predstavnicima vlade u različitim formacijama vijeća daje onu istinsku izvornu snagu i legitimnost onim hrvatskim kandidatkinjama i kandidatima koji će nakon ovih izbora 9. lipnja postati zastupnici i predstavnici Hrvatske u najvećem kontinentalnom predstavničkom tijelu. Hrvatska u Europski parlament bira samo 12 zastupnika. Imamo oko 4 milijuna ljudi i zato nas je samo 12, a ukupan broj zastupnika je veći od 700, kao što znate. Na hrvatskim građanima, hrvatskom narodu, ali prije svega na političkim strankama koji kandidiraju svoje kandidatkinje i kandidate, da dobro objasne hrvatskoj javnosti tko su ljudi za koje mi smatramo da nas trebaju predstavljati u Europskom parlamentu. To moraju biti dokazani, kompetentni, agilni, umješni, energični kandidati i kandidatkinje koji će svoj rad tijesno povezati sa radom vlade, radom različitih ministarstava, radom Hrvatskog sabora, radom hrvatske diplomacije, koji će znati pravodobno, baš kako je rekao Daniel, kao da su u filharmoniji, odigrati svoj dio, svoju partituru, dati doprinos
ostvarivanju hrvatskih nacionalnih interesa. E, takva je ova lista. Lista HDZ-a ima 12 kandidatkinja i kandidata. Jedinstvena je po tome što je na njoj 4 aktualnih zastupnica i zastupnika u Europskom parlamentu i čak 4 bivših zastupnica i zastupnika u Europskom parlamentu. 6 ih je sada izabrano u Hrvatski sabor na ovim izborima. Ovdje su i članovi vlade ili bivši članovi vlade i potpredsjednica Europske komisije za demokraciju i demografiju. Tu je i naš Daniel, koji je godinama jedan od najaktivnijih i najagilnijih hrvatskih predstavnika u odboru regija, tijela koje radi usporedno s Europskim parlamentom, a zastupa lokalne i regionalne jedinice samouprave cijeloga kontinenta. E, to govori da smo odabrali najkvalitetniju listu, ja bih rekao i najjaču listu HDZ-a u sva 4 prethodna izdanja ovih izbora za Europski parlament, jer su danas to ljudi sa ogromnim iskustvom, sa znanjem, ali i sa bitno drukčijom, osnaženom pozicijom Hrvatske unutar Europske unije, i to ponajviše zahvaljujući aktivnostima hrvatskih vlada predvođenih Hrvatskom demokratskom zajednicom. Ovi kandidati, siguran sam, biti će zaista onaj pravi, aktivni, agilni glas i HDZ-a i Hrvatske u Europskom parlamentu. Bit će uvijek, ako možemo pomoći, dobro, ok, liječnička skrb je već u tijeku. Bit će zasigurno onaj glas koji će pridonijeti artikuliranju hrvatskih interesa i bit će oni koji će tamo biti ona poveznica sa hrvatskom vladom na najbolji način. A neće biti među onima koji će možda odraditi cijeli mandat u Europskom parlamentu, a neće dignuti ruku, recimo, za ključne strateške dosjeje za hrvatsku državu. Neće napraviti ništa u pozitivnom lobiranju, nego da pače, nastupat će negativistički prema hrvatskim interesima. Možda će neki od njih, neke druge u svojim političkim grupacijama, da to ne naprave izravno, angažirati da pokušaju usporiti neke nama važne političke teme i dosjeje. E, sve je to važno kako bi hrvatski građani na ovim izborima odabrali one koji će tamo biti i lojalni, i aktivni, i agilni. A još je važnije da će zastupati smjernice našega programa. Programa kojeg smo za ove izbore nazvali Hrvatska snažna i važna. Razmišljali smo kako da nakon slogana za sve izazove u izborima za Hrvatski sabor pronađemo pravu poruku za izbore za Europski parlament. I vodili smo računa o tome kakav je položaj Hrvatske danas. Mi kad smo išli ove izbore prvi put 2013. možda će se neki od vas sjetiti, imali smo slogan koji je bio puno skromniji. Rekli smo, bit ćemo hrvatski glas u Europi. Došli smo zadnji, došli smo prvi put, došli smo u zadnju godinu mandata tadašnjeg petogodišnjeg saziva parlamenta u vremenu 2009-2014. Ali i tada smo ostavili pečat nakon uvjerljive pobjede. Sada dolazimo u sasvim drugoj poziciji. Dolazimo nakon 11 godina članstva u Europskoj uniji, nakon realiziranih strateških ciljeva, prije svega HDZ-ovih izbornih obećanja, a to je bila dublja integracija Hrvatske i u šengenski prostor i u europodručje, i u europski stabilizacijski mehanizam. Dolazimo sa pozicije vlade i zemlje koja ima na raspolaganju u ovom desetljeću 25 milijardi eura kao snažna financijska poluga za učinkovitiju politiku ravnomjernog regionalnog razvoja, za kvalitetniju podršku hrvatskim poljoprivrednicima i ribarima, za važne investicije u području infrastrukture, bila ona prometna, energetska ili digitalna, bila to mjere za pomoć onima koji su u Hrvatskoj najugroženiji, poput instrumenta Europski socijalni fond plus, iz kojeg, kao što znate, i uz doprinos veliki, pogotovo u zadnjem valu hrvatskog proračuna i hrvatske države,
mi financiramo kroz Zaželi posao oko 30.000 naših sugrađanki srednje dobi, a pružamo potporu za 200.000 starijih i nemoćnih ljudi diljem Hrvatske, naročito u ruralnim krajevima. Ovaj program je kroz proteklih 7 godina značio investiciju od 769 milijuna eura, gdje se država pokazala kao najbolji poslodavac za ljude u krajevima gdje na tržištu rada nije bilo dovoljno dinamike, a ostvarili smo i van institucionalnu pomoć starima i zapošljavanje žena srednje dobi. To su mali primjeri onoga što smo ostvarili. I zato smo mogli, bez ikakve lažne skromnosti, reći da Hrvatska je danas snažna. Hrvatski rast BDP-a se procjenjuje na 3,3% u ovoj godini. 3,3% u ovoj godini možda zvuči malo ako gledamo rast nakon pandemije u 2021. od 13,4 ili rast od 6,4 u 2022. Ali tih 3,3% sasvim drukčije izgleda ako pogledamo projekciju prosjeka rasta BDP-a svih članica Europske unije. Taj prosjek je 1%. Koliki je projekcija prosjeka rasta zemalja eurozone? 0,8%. To znači da smo ili 3 puta ili čak 4 puta u poziciji da brže rastemo nego prosjek Europske unije ili eurozone. A zašto je to važno? Važno je u trenutku kada bilježimo najveću zaposlenost ikad, 1.710.000 osiguranika, nikada u Hrvatskoj nije toliko ljudi uplaćivalo doprinose, a znači da su zaposleni, i nikada manje nezaposlenih. Mi smo sada u sredini, ajde, potkraj svibnja, i imamo manje od 90.000 nezaposlenih. Ta brojka nije zabilježena u Hrvatskoj nikad. To znači da imamo visoku zaposlenost, najmanju nezaposlenost, najveće prosječne plaće ikad, 1.326 eura je prosječna plaća u Hrvatskoj, visoki projicirani rast, najave sjajne turističke sezone koja bi po svim podacima i statistici iz predsezone trebala biti takva da nadmaši ovu prošlogodišnju, a ona je bila ponovo 20 milijuna turista, preko 110 milijuna noćenja i čak 14,6 milijardi eura prihoda od turizma i s njima povezanim djelatnostima. Sve su to injekcije u gospodarski rast Hrvatske, u naš razvoj i naše brže hvatanje koraka sa onima koji su ušli u Europsku uniju prije nas. I zato ako se podsjetimo, a važne su te komparativne točke, jer samo tako možemo shvatiti zašto je neki broj bitan. 2010. 2011. Hrvatska je bila na 61% razvoja Europske unije. Kad smo mi preuzeli odgovornost 2016. bila je na 62%. I od tada je narasla na 76%. Za 14%-tnih bodova mi smo dostigli u razvojnom smislu Mađarsku, koja je 9 godina i 2 mjeseca dulje nego Hrvatska članica Europske unije. A sa ovakvim rastom mi ćemo sigurno ostvariti naše izborno obećanje iz programa za sve izazove, a to je da ćemo ići, što se tiče prosječnog rasta BDP-a, iznad 80, ja bih rekao čak do 82% do kraja mandata naše treće vlade. E to može onda jedino HDZ u Hrvatskoj reći, snažna Hrvatska. Mi na to imamo pravo jer smo osnažili Hrvatsku i međunarodnim pozicioniranjem, vođenjem politike modernog suverenizma, fiskalnim prostorom kojim smo stvorili, poreznim rasterećenjima, ukidanjem parafiskalnih nameta i neporeznih davanja, dizanjem prosječnih plaća, dizanjem minimalnih plaća, rastom medijalnih plaća od 60% i više, rastom mirovina više od 60% i sve to stvorili kao jedan kapital za snažan gospodarski rast Hrvatske, za njenu poziciju koja je danas potpuno drukčija i bitno bolja za hrvatske građane i hrvatsko gospodarstvo u vremenima najvećih kriza, kad smo sa 7,2 milijarde eura vrijednim paketima pomoći očuvali socijalnu koheziju. Izbjegli one zloguke prognoze oporbe da će biti stečajeva, odnosno otpuštanja 400.000, da će nas zapljusnuti val stečajeva,
da će ljudi ostati bez posla, a hrvatske obitelji da će biti ugrožene egzistencije. Ništa od toga se nije dogodilo, ne nekom slučajnim slijedom događaja, nego agilnom politikom državnog intervencionizma. Zaboravili smo već. Mi smo ljudi 2020. isplatili plaće radnicima u privatnom sektoru. Za njih 800.000. 800.000 ljudi je dobivalo plaće od države. Na taj način nismo ugrozili egzistenciju obitelji, ljudi su ostali zaposleni, poslodavci su ostali na nogama, a mi smo kroz post-covid krizu prošli tako da smo svakom pružili ruku. I mi i danas nastavljamo politiku intervencionizma. Svi vi ovdje plaćate jeftiniju struju nego što bi je plaćali da je tržišna cijena trenutno na vašim računima, jeftiniji plin, jeftinije naftne derivate, i ponedjeljak smo imali prvu sjednicu vlade i čak je znatno pala cijena i benzina i dizela i plavoga dizela, svega onoga što vam je bitno ili za vaš obiteljski život ili za vašu gospodarsku aktivnost. E to su postignuća koja nam u ovom programu snažna i važna daju za pravo da sljedeće 4 godine i na europskoj razini artikuliramo sve naše bitne politike. Politiku demografske revitalizacije koja je temeljna tema opstanka hrvatskog naroda. Politiku zelene tranzicije, zato smo u ovoj novoj vladi uz Ministarstvo demografije osnovali i Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije. Politiku digitalne transformacije, tu je sjajan primjer ovaj projekt STEMA u koji nas se odveo Ernesta, o kojem je govorio Ante, gdje samo ona društva, one ekonomije koje će pratiti globalne trendove, ubrzani razvoj tehnologije, cijelu digitalnu transformaciju, ono što i naš Karlo, koji je i potpredsjednik odbora za umjetnu inteligenciju i digitalno društvo, radi na razini Europske unije, gdje na taj način dobro obrazovani, prateći trendove, oslanjajući se na kreativnost naših mladih generacija, možemo sutra biti konkurentni na globalnom i europskom tržištu. Nemamo drugoga izbora nego biti stalno budni i agilni i brinuti o tome da Hrvatska bude kompetitivna sa svim drugima koji isto to rade. Trude se, uče, gledaju kako biti brži, bolji i jači na vrlo konkurentnom globalnom tržištu, a istodobno u svijetu punom sigurnosnih izazova. I zato nije ni čudo da smo i u sigurnosnoj politici, evo danas smo posjetili hrvatske policajce koji primjerice kod Cetingrada čuvaju hrvatsku granicu, područje granice s Bosnom i Hercegovinom koje je indicirano za krijumčare da nastoje iz Bosne i Hercegovine prevesti u Hrvatsku ilegalne migrante, je dugo 350 km. Ali hrvatska država tu granicu čuva sa 6.500 graničnih policajaca, sa još 1.500 interventnih i specijalnih policajaca koji pomažu te napore, sa ogromnim ulaganjima u tehnološke kapacitete, jesu li to posebna vozila, jesu li to dronovi, kamere, jesu li to helikopteri, je li to jedna fina uvezanost na svakoj točci granice da se u centru gdje se prati kontrola granice ima u svakom trenu puna kvalitetna informacija i mogućnost reakcije, i na taj način štitimo i svoj pravni poredak i svoju granicu i vanjsku granicu Europske unije i šengensku granicu. A u ovom tvrdom obrambenom smislu, s obzirom na ugroze i na ratove koji traju, ruska agresija na Ukrajinu, rat na Bliskom istoku koji bukti između Izraela i Hamasa i prijeti širom eskalacijom i destabiliziranjem cijelog područja Bliskoga istoka i istočnog Mediterana, mi smo, kao što ste vidjeli, odlučili konačno osposobiti hrvatsko ratno zrakoplovstvo na način da smo kupili eskadrilu od 12 najmodernijih višenamjenskih borbenih aviona Rafale. Prvih 6 je tu, idućih 6 će doći u sljedećih 8-9 mjeseci. I sve to za Hrvatsku znači da se više nikada nitko neće usuditi imati pretenzija na hrvatski teritorij. Sa takvim sveobuhvatnim postignućima, koja su utemeljena na našim vrijednostima, koja su utemeljena na političkoj doktrini našeg prvog predsjednika i utemeljitelja dr. Franje Tuđmana,
koja su dobro i precizno kalibrirana našim izbornim programom, manifestom Europske pučke stranke, našom aktivnošću na lokalnoj razini, na gradskoj razini, na županijskoj razini, na europskoj razini i naravno nacionalnoj razini, mi sada imamo i utjecaja i snage puno više nego ikada prije i zato smo rekli da smo važni, ne zato što se pravimo važni, nego zato što smo na recentnom primjeru teme koja je strateški bitna za hrvatski narod i hrvatsku državu, a to je nama susjedna Bosna i Hercegovina, to je ravnopravan položaj hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini kao jednog od tri konstitutivna naroda, učinili takve napore da smo ne samo pomogli Borjani Krišto koja predsjedava Vijećem ministara u Sarajevu da ispune kriterije i donesu potrebne zakone i druge akte koji su bili na listi onih kriterija koje je trebalo ostvariti, nego smo djelovali da privolimo Europsku komisiju da napiše pozitivno izvješće sa pozitivnom preporukom, a onda smo uvjerili i najskeptičnije članice za stolom 27-orice da dignu ruku i daju pozitivnu odluku o otvaranju pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Budimo realni, da nije bilo Hrvatske, teško da bi Europska unija donijela tu odluku u interesu Bosne i Hercegovine i u interesu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. I zato, snažni i važni, moramo sada ostvariti sinergiju. Kakav je nacionalni politički kontekst? Nacionalni politički kontekst je takav da su svi još u nekom polu bluzu nakon ovih parlamentarnih izbora. Mi zadovoljni jer smo pobijedili, oni žalosni jer su izgubili. Međutim, ovi izbori su drugo poluvrijeme za nas da potvrdimo pobjedu, za njih možda neka blic šansa da nam malo zakompliciraju dojam ove velebne pobjede sa 17. travnja. E stoga, dragi prijatelji, do nas je da ne dopustimo ništa drugo osim još jedne uvjerljive pobjede HDZ-a na europskim izborima 9. lipnja. A ovdje, u Gospiću, su baš sve pretpostavke tu da ta pobjeda možda bude i najuvjerljivija. Ovdje naš Joso Vrkljan istoga dana ide na izbore za gradonačelnika, gospođa Kristina Prša ide s njim kao zamjenica, pa ja onda očekujem najveću moguću sinergiju u Gospiću i za Josu, i za Kristinu, i za listu HDZ-a i ogromnu pobjedu i u Gospiću i u Hrvatskoj 9. lipnja. Želim vam svako dobro, idemo dalje pobjeđivati jer je HDZ najsnažnija, najkvalitetnija, najodgovornija hrvatska stranka koja zavređuje još jednu veliku podršku 9. lipnja. Hvala vam lijepa. Za Europski parlament, za Hrvatsku snažnu i važnu. Pozdravljam. Doviđenja. Puno hvala. Idemo. Doći. Loki Bog. Lijepo što ste došli od srca.